Armada slavi svoj 35. rođendan, a kao i prošlih 34, tako je i ove godine Armada za svoj rođendan organizirala humanitarnu akciju darivanja krvi, koja se održala u prostoru stadiona Kantrida. S Armadom smo počeli akcije organizirati svaka 3 mjeseca. Dakle, Armada kad treba od potresa, od poplava, od sakupljanja, uvijek možemo računati na njih. Ovo sa darivanjem je krenulo jako dobro i nastavljamo dalje. Kako bi privukli što veći broj ljudi, nogometni klub Rijeka odlučio je nagraditi darivatelje. Tako je, dakle, nakon što darivatelji daju krv, popis ide na nogometni klub Rijeka i sutra ih prije utakmice čeka ulaznica. Cijeli događaj naravno nije zaobišla ni sutrašnja utakmica. Kao i uvijek, navijači Rijeke očekuju pobjedu. Pa evo, nadam se da ćemo ih razbiti koji svaki put do sada. Kako mogu biti očekivanja kad igramo protiv rivala? Naravno, nema tu previše priče, idemo ih dobiti i staviti ih tamo gdje im je mjesto. Sve osim pobjede bi bilo razočaranje. Kakav je očekivan neki rezultat? Pa mislim da je vrijeme da ih porazimo i ponizimo 5-0 i da vidimo koji novi majstor smo. Očekivanja su normalno da pobijedimo mrskog rivala sa juga i da dostojanstveno proslavimo naš rođendan. Ja vjerujem jedno 7-0 za Rijeku, to je moje očekivanje. Gat Karoline Riječke večeras je rezerviran za veliku glazbenu rođendansku proslavu, koju će upotpuniti koktelsi. Slavlje se nastavlja od ponoći nadalje, dok će vrhunac imati od 17 sati na Rujevici. Jadranski derbi bit će uvertira u završni čin, a to je polaganje vijenaca u ponedjeljak od 18 sati na Kantridi.